Dobrodošli, dragi gosti. Sretan sam što vas mogu u ovolikom broju pozdraviti na večerašnjoj promociji knjige Stenogrami o podjeli Bosne u izdanju Centra za kritičko mišljenje iz Mostara i portala Tačno.net. Ova knjiga je samo dio najintrigantnijih stenograma i izvod iz istoimene knjige u dva dijela koju je prije 10 godina izdao Feral Tribune i Sarajevski dani. A u ovom obimu priredili su je Štefica Galić i Amer Bahtijar. U ime izdavača obratit će vam se Amer Bahtijar. Hvala lijepo. Centar za kritičko mišljenje već deceniju svog postojanja kao prioritetnu stvar stavlja momenat suočavanja sa prošlošću. Knjiga Stenogrami o podjeli Bosne i Hercegovine je samo kontinuitet tog rada. Neću dužiti, o knjizi će detaljno govoriti naši večerašnji gosti. Ja ću samo da se zahvalim ljudima koji su zaslužni za ovu knjigu. Gospodinu Emiru Suljagiću, gospodinu Nedima Janiću koji je danima također radio na knjizi. Zahvaljujem se prije svega čovjeku koji nažalost večeras ovdje nije s nama, našem bratu, prijatelju, drugu Predragu Luciću, našem prijatelju i drugu Senadu Pečaninu koji je jedan od najvažnijih dijelova Centra za kritičko mišljenje. Zahvaljujem se Viktor Ivančić koji je došao tu, zahvaljujem se dragi Bojiću, zahvaljujem se predsjedniku Stjepanu Mjeziću, našem Nedžadu Maksumiću. Knjiga je nastajala skoro pola godine, ti pola godine na knjigi je seriozno radila naša glavna i odgovorna urednica Štefica Galić koja je najzaslužnija za knjigu i za čitav koncept portala Tačno.net i Centra za kritičko mišljenje. Hvala vam još jednom svima što ste došli i prepuštam riječ. U ovoj dragocjenoj knjizi možemo pronaći zločince ubijeđene da su heroji. Zatečene sa prstima u svom krvavom pekmezu kojega su sami zamiješali. Oni o kojima odlučuju u njihovim zabilježenim besjedama su prije svega podijeljeni na naše i njihove. I svi su samo procenti i brojke, bezimena i bezglava masa koju će oni povesti, vratiti, preseliti, natjerati. Gradovi i sela, čije ni ime često ne znaju izgovoriti i koje njihova junačka vojska upravo ruši i spaljuje, samo su tačke na karti iznad koje glumeći velike vojskovođe i državnike namrgođeni stoje. Naklonjeni su zločinu, ako ispunjava njihove velikodržavne snove. Spremni su opravdati i nezamislive pogrome, ako su na tragu njihove politike. Iznenađuje njihova činovnička predanost u beskrupuloznom rješenju hrvatskog nacionalnog pitanja. Najbučniji zapovjedni glas u ovoj kakofoniji zla svakako je sin Stjepana i majke Justine, rođene Gmaz, hrvatski George Washington, prvi predsjednik uskrsle i neovisne domovine, bivši Titov general i doktor bespuća povijesne zbiljnosti Franjo Tuđman. Ovaj na sreću neostvareni diktator koji vidi sebe bok uz bok sa Frankom kao spasitelja zapadne civilizacije, a bjesomučno etničko čišćenje naziva akcijama razmjene pučanstva, također voli sebe i svoje vitezove nazivati nositeljima europskih vrijednosti i promicateljima katoličkog čudoređa. Logori u kojima ljude druge vjere i nacije, kojima je to jedini krimen, mlate i ubijaju,
u kojima sužnji gladuju i piju vlastitu mokraću, za njega su samo sredstvo do njegovog svetog cilja, za kojega nijedna tuđa žrtva nije prevelika. Beskrajno je sretan što mu žena nije ni Srpkinja ni Židovka. Još dok u ratu u Bosni i Hercegovini nije bilo ni spomena, govorio je da treba napuniti prazan trbu Hrvatske i nazivao Bosnu umjetnom tvorevinom i povijesnim apsurdom. Siguran kako je došlo vrijeme da okupimo hrvatsko nacionalno biće u maksimalnim mogućim granicama, zapjenušano je na ovim stenogramima uzvikivao da nećemo granice između Hrvatske i Hercegovine. Kad je rat, kojeg je neskriveno priželjkivao, a za bivšeg generala uvijek je dobrodošao, najzad stigao na prag njegovih banskih dvora, odmah ga je poželio kako bi rasteretio lijepu njegovu preseliti u susjednu državu. Na fonogramu sa sjednice Vrhovnog državnog vijeća od 8. lipnja 1991. ostale su zabilježene njegove riječi. Razgraničenje u Bosni i Hercegovini ćemo postići zbog toga što to odgovara i Srbiji i Hrvatskoj podjednako. A muslimanska komponenta zapravo i nema drugog izlaza nego da prihvati to rješenje. Iz ovih stenograma isijava sva moralna bijeda ovih morbidnih spodoba zagledanih u karte naših podjela. Uvjereni da stvaraju povijest po mjeri svog nacionalizma, samo su sablasti na krvavom piru na kojem su ljudi samo topovskog meso iz koga treba izniči cvijeće njihovih zločinačkih ideja. Njihova žuđena domovina napravljena samo za njih i upravo po njihovoj mjeri. Dakle, država kao privatna svojina male grupe ljudi. U onim slavnim, a Boga mi već i davnim vremenima, dok je u Bosni i Hercegovini još postojalo profesionalno novinarstvo, sarajevski dani bili su ugodna oaza drugačijeg mišljenja i kritičke riječi. Dani su bili, zajedno sa Feralom, prvi izdavači ovih stenograma. Danas su preostali novinari od zanata uglavnom pobjegli na portale ili u neko instant novinarstvo, a tadašnji prvi čovjek dana, Senad Pećanin, danas je uspješan advokat, koga još jedino istrajno čitanje svih mogućih novina veže za negdašnju profesiju. Jesu li se novinari umorili od ovakve istine ili od svakodnevnih laži kojima smo svi izloženi? Da li objavljivanje ovakvih stenograma vraća vjeru u istraživačko novinarstvo? Senad Pećanin. Dobro večer, hvala vam lijepo. Prije svega želim da, kao i svaki put kad sam u Mostaru, da izrazim svoje veliko zaista oduševljenje što sam među vama, dragi Mostarci, i još jednom da iskažem po ko zna koji put divljenje Štefici Galić i Ameru Bahtijaru za njihov rad za portal Tačno.net i Centar za kritičko mišljenje. Mislim da je i ovo, kao i mnogo drugo stvari koje su prethodno uradili, zaista podvig vrijedan divljenja, ja im od sveg srca čestitam. Ja ću vrlo kratko govoriti o tome, možda više kako je sama knjiga nastala, to prvo izdanje. I iz tog razloga odmah na početku moram da kažem da mi je jako drago da sam u ovakvom društvu ovdje, misleći tu naravno i na moje prijatelje Viktora i Fra Dragu, a posebno mi je drago kada je ovo povod našeg okupljanja, ova knjiga, što je večeras sa nama i predsjednik Stipe Mesić. Evo iz kojeg razloga.
Prije svega mislim da čitava ova recentna historija od možda kraja Jugoslavije pa do danas u svim državama slijednicama bivše Jugoslavije pamti svega nekoliko velikih državničkih poteza i nekoliko političara koji su zaista se kandidirali ili izborili status koji će im historija dodijeliti, mislim, na status državnika. Jedan od rijetkih takvih je i naš večerašnji sagovornik, gospodin Mesić, i to prije svega mislim iz konkretno dva razloga. Prvi je njegov odnos prema Haškom tribunalu koji je označio, rekao bih, prelomnu tačku u odnosu prema Međunarodnom sudu za zločine počinjene na području bivše Jugoslavije od strane svih država. I to iz razloga što je svojom podrškom i saradnjom sa Haškim tribunalom u stvari označio putokaz i liderima svih ostalih zemalja da ga manje ili više rado, odnosno nerado, slijede i da omoguće tom tribunalu zaista da radi onaj posao zbog kojeg je osnovan. Naravno, moglo bi se još govoriti o mandatima predsjednika Mesića, ali ja kad sam rekao dva, taj generalno prvi taj njegov potez, u stvari ne radi se o jednom potezu, već o čitavom odnosu prema Haškom tribunalu, zaista u tom trenutku jeste bio vrijedan divljenja. Drugi državnički potez koji moram izdvojiti, a koji nije vezan usko za ovu temu, jeste njegova odluka, sjetit ćete se vjerojatno svi, o umirovljenju hrvatskih generala, generala hrvatske vojske koji su pokušali na jedan paraustavni način vršiti utjecaj, a opet povodom upravo politike, odnosa hrvatskog predsjednika prema Haškom tribunalu. Iz tog razloga mislim da je značajno i jako sam sretan što je gospodin Mesić večeras sa nama. Naime, ove knjige, a vjerovatno ni Haškog tribunala manje ili više uspješnog onako kako ga danas znamo, ne bi bilo da nije bilo u predsjednika Mesića u uredu predsjednika Republike Hrvatske. Naime, Dani su bili, nažalost, jedini mediji iz Bosne i Hercegovine koji je imao stalno akreditiranog dopisnika, svog novinara u Haškom tribunalu. Većina od vas ga vjerovatno i znate. Radi se o Emiru Suljagiću koji je danas i političar i kojim je tokom izvještavanja za dane bio je stacioniran stalno u Hagu, imao je odlične veze i u tužilaštvu i u sudu u Hagu, jednog dana javio da bi mogao uskoro doći do materijala koji se obično u novinarskim krugovima u žargonu naziva bombom. Dakle, da bi mogao doći do materijala, do stenograma razgovora hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana sa čelnicima Herceg Bosne još od 1991. godine pa sve do završetka rata. Rekao sam naravno da bi to bilo izvanredno ako uspije i nakon ne tako dugo vremena, radilo se možda o mjesec dana ili dva, Emir je, a ni do danas još nisam ga u stvari nikad ne pitao tačno kako, uspio da u Sarajevo prebaci ove stenograme. Kad kažem prebaci, onda bukvalno mislim na prebacivanje iz razloga što je on dobio njih ne u elektronskoj formi, već se radilo, boga mi, pa blizu, ja mislim, 10.000 stranica isprintanih stenograma u jednoj kartonskoj kutiji. Kad sam se dao u čitanje toga, bio sam prvi čitalac tih materijala, mislim, naravno, ne treba biti veliki novinar ili novinar uopšte da bi se shvatilo koliko je to bilo dragocjeno štivo, bio sam oduševljen, naravno svoje oduševljenje sam podijelio sa kolegama u redakciji, nekako tako se rodila ideja da bi najbolje bilo da animiramo naše prijatelje i kolege iz Ferala i da od tog materijala koji imamo da zaista napravimo nešto zajedno. Naravno, kada sam im predočio o čemu se radi, nije trebalo puno ubjeđivati, naravno i oni su pristali vrlo rado da se upustimo u taj izdavački poduhvat i tada je dobrovoljac bio naš dragi kolega i prijatelj, sjajni novinar i urednik Ferala, Predrag Lucić, koji se dobrovoljno prijavio da on to sad, kako zna, prvo prebaci sve u elektronsku formu, onda da to sredi i priredi za štampu. I onda smo tako jednog dana u mom automobilu, ja i kolega Ivan Lovrenović iz Dana,
pošli za Zagreb da u redakciju Ferala ostavimo taj materijal. To je radilo se o jednoj kartonskoj kutiji velike zapremine. Na graničnom prelazu u Slavonskom Brodu policajac je pitao imamo li što za prijaviti, ja sam rekao da nemamo, a onda je on rekao da sklonimo u stranu i da otvorimo gepik. Ja sam već počeo teorije zavjere da eto, provaljeni smo, da to, međutim, čovjek je bio puno praktičniji nego što je moja paranoja radila. On je gledao, zanimao ga vjerojatno da li ima alkohola, cigareta, kad je vidio da nema, vidio je neke papirčine i mi smo prošli i ubrzo nakon toga, ja mislim nepunih par mjeseci, predrage je napravio sa svojim kolegama i saradnicima u Feralu, napravio je lavovski posao stvarno i dobili smo stenograme o podjeli Bosne, za koje moram reći ukratko samo da zaista mislim da predstavljaju jedno autentično, prvorazredno autentičnu historijsku građu. Značaj njihov, mislim, jeste upravo u toj autentičnosti. Naime, pomalo naivno, ja jesam mislio na početku da će napokon objavljivanje ovih stenograma zaista ostaviti bez ikakvih aduta i energije i volje i obraza, tako da kažem, za nastavak manipulacije glorifikatora politike HDZ-a i predsjednika Tuđmana prema Bosni i Hercegovini u periodu raspada Jugoslavije i agresije i rata u Bosni i Hercegovini. Nažalost, to se nije dogodilo, pokazalo se da sam bio više nego naivan, jer očito da ljudima kao što su, ne znam, Miroslav Tuđman, Nino Raspudić ili istoričar Lučić, da između argumenata i njihove vizije onoga što se dešavalo na ovim prostorima u tim recentnom posljednjem ratu, da oni nemaju nikakvih dilema, dakle činjenice ne igraju nikakvu ulogu. Međutim, unatoč tome, ja mislim da je ovo jako važno djelo i da će ono s vremenom dobijati na važnosti i značaju iz razloga što mislim da je u svakoj ozbiljnoj analizi događaja krvavog raspleta kraja Jugoslavije ono nezaobilazno štivo. Dakle, radi se o autentičnoj građi iz jednog vrlo bitnog mjesta, drugog po važnosti nakon Beogradskog Dedinja, koje je uticalo na krvavi raspet jugoslovenske drame. O samim stenogramima, koje vam toplo preporučujem za čitanje, moglo bi se sa različitih aspekata govoriti. Jedan, recimo, koji meni privlači pažnju, jeste taj da, ako i čitate pažljivije, prosto imate osjećaj i jako mi se dopalo ovo što je primijetio i kolega Maksumić kad je rekao da akteri ovih razgovora su zločinci koji su ubijeđeni da su heroji. I zaista skoro da možete osjetiti u njihovim riječima, u njihovim gestama, u njihovom odnosu prema hrvatskom predsjedniku Tuđmanu, da oni zaista vjeruju da čine jednu veliku, važnu, nacionalnu stvar. Skoro da se radi o jednoj, rekao bi, šekspirijanskoj drami, ali onda vas naravno u realnost vrati činjenica desetina ili stotina hiljada ljudi koji su krvavo platili taj njihov igrokaz. I zato mislim da je ovo prvorazredno djelo, i mislim tim prije da je važno ga objaviti i čitati upravo sada kada smo svjedoci nastavka ili čak jačanja i snaženja ne samo politike HDZ-a nego i njihovih partnera, mislim vrlo konkretno na stranku Demokratske akcije, u konzerviranju ili daljnoj fragmentaciji etničkoj podjeli Bosne i Hercegovine. Između ostalog, mislim da je važno baš na ovom mjestu reći, kad kažem baš na ovom, mislim na relativnu mikro i makro regiju, makro da se nalazimo u Mostaru, a mikro u ovoj sredini. Zašto? Pa zato što
politika stranke demokratske akcije u stvari jeste na neki način partnerska zločinačkoj politici Hrvatske demokratske zajednice, a o tome siguran sam posebno vi Mostarci dobro možete govoriti i posvjedočiti. Naime, između ostalog, evo čak mi ovakav povod nije bio dovoljan onima koji odlučuju na ovoj ovamo desno od mene polovici grada da dozvole recimo Dom kulture ili neko prikladno mjesto da bi se mogla ovakav razgovor o ovakvoj knjizi obaviti. Ne. Dakle, ni ovo ne može proći tamo gdje vlada stranka demokratske akcije. To je nastavak one iste politike koje Mostar drži taocem međusobnih kalkulacija i međusobnih podkusurivanja između Hrvatske demokratske zajednice i stranke demokratske akcije. Iste one politike koja kad sada govorim dakle, o stranci demokratske akcije, koja se verbalno zalaže za jedinstvenu Bosnu, za multietničku, multireligijsku i tako dalje, a pritome svaki pokušaj zaista izgradnje takvog društva o kojem samo verbalno govore eliminiraju startu. Sjećate se vjerovatno i kada je naš prijatelj i vaš sugrađanin nekadašnji Dragan Markovina pokušao ovdje vratiti se, zaposliti se, ponuditi svoje usluge i na univerzitetu Džemal Bijedić i u Narodnom pozorištu, odbijen je glatko. Odbijen je zato što njegovi stavovi smetaju prije svega Hrvatskoj demokratskoj zajednici, a nažalost izgleda i stranci demokratske akcije. Iz tog razloga mislim da je ova knjiga važna i ja zaista još jednom čestitam Ameru i Štefici na njenom izdanju i na kraju završit ću samo sa jednom ozbiljnom primjedbom. Naime, mislim da ova knjiga upravo zbog svog sadržaja zaslužuje tvrdi povez, a ne meki, zato što ona može biti sjajan adut u rukama u dijalogu sa ljudima koji ne poznaju činjenice. Dakle, ova knjiga zaslužuje i može biti iskorištena kao jedini možda način za efikasan dijalog sa sugovornicima koji uporno ignoriraju činjenice. Hvala vam lijepo. Hvala, Senade. Ova knjiga je dokaz u koji nikad, koliko god bilo očito, neće povjerovati oni kojima vjera u jednu zadatu nacionalnu istinu priječi svaku sumnju. Kada bi imali otvorene oči da vide, znali bi da je sve što ovdje stoji zapisano najveća nesreća upravo za njihov narod i za njegovu budućnost. On je Franjevac Franjevačke zajednice Bosne Srebrene. Titulu doktora stekao je na Teološkom fakultetu Bečkog univerziteta. Napadaju ga i oni koji bi mu morali biti najbliži, ali ni o njima ne ostaje dužan. Riječi i postupci negativnih junaka ove knjige upravo su ono protiv čega se čitavog života i cijelim svojim bićem i djelovanjem Drago Bojić bori. Rekao je nedavno, laž dugoročno zarobljava ljude i samo nas istina može osloboditi. Osloboditi začaranih krugova laži, licemjerja, obmana, prevara, lukavstava. Drago Bojić. Dobar večer svima. Sve vas srdačno pozdravljam. Nedžadu zahvaljujem za ovaj uvod, jer je u nekom smislu vezan uz anegdotu koju ću sada ispričati, a koja se tiče odnosa laži i istine. Posuđujem je od dragog čovjeka i prijatelja pokojnog Mirka Đorđevića, a riječ je o anegdoti koja se veže uz Napoleonovo vrijeme i uz kardinala Talleyrana, koji je tada vodio sve njegove državničke poslove. On imao tajnika i s njim se sretao svaki dan, bio je to mali briefing, gdje bi njemu tajnik donosio informacije o onome što se događa u Francuskoj i u Europi, a onda bi kardinal njemu izdavao zapovjedi i naredbe. I tako u tom jednom razgovoru
Kaže njemu tajnik da francuska štampa vrlo ružno piše o njemu, da je sebi doveo 7. po redu ljubavnicu. I kaže tajnik, naravno ekscelencijo, ja sam to demantirao i u cjelini i u detaljima. Kaže njemu kardinal, to su gluposti, to se ne demantira, oni znaju da ja teško na kraj izlazim u ovim godinama i sa jednom ljubavnicom. Kaže zatim tajnik, ali kaže ima još nešto što je vrlo opasno. Sva se evropska štampa raspisala o tome da mi baš iz ovog našeg ovdje ureda želimo rušiti druge sisteme po Evropi. Kaže njemu kardinal, to odmah da demantirate i u detaljima i u cjelini. Kaže mladi tajnik, ali ekscelencijo, mi to radimo iz ovoga ureda. Shvatite jedan put, mladiću, demantiraju se samo tačne vesti, informacije, a ne laž. A zašto sam ja ispričao ovu anegdotu? Zato što mi zapravo u našem vremenu, pogotovo u posljednja 3 desetljeća, ali i danas i na našem mikro, na našoj mikrorazini, ali i na makro u regionalnom i u globalnom kontekstu, upravo imamo najveći problem s tim. Stalno se demantira istina. Vi pogledajte posljednjih godina na političkoj sceni Hrvatskoj, Srbiji, naravno u Bosni i Hercegovini, na koji način se zapravo i dalje na lažima, na prekrajanju povijesti, na zaobilaženju, nijekanju istine održavaju politike koje u biti nisu nimalo po svome sadržaju, po svojim i ciljevima, interesima, drugačiji od onih politika 90. godina. Možda je ta jedina ta razlika u tome što, nadamo se barem srećom, u sadašnjim konstelacijama i odnosima nisu moguće tako zastrašujuće njihove posljedice. Pogledajte kako se baš na demantiranju istine i na promoviranju laži u Hrvatskoj zadnjih godina pogotovo događa ta refašizacija društva, zatiranja antifašizma, svih onih istina koje su vezane za Drugi svjetski rat, za zadnji rat. Pogledajte naravno iste slične procese i u Srbiji, u Bosni i Hercegovini, to sve opet treba staviti u trostruki kontekst. Dakle, mi zapravo imamo problem danas posvuda da živimo u vremenu laži i alternativnih činjenica, kako se to eufemistički voli kazati, i na drugoj strani stalno odbijanje da se priznaju istine, da se prizna ono što se stvarno dogodilo. Naravno, u svemu tome sudjeluju i to na vrlo aktivan način i zbog svoga simboličkog potencijala, to je vrlo važna pomoć tim politikama i religijske zajednice koji najčešće u svome onome vanjskom djelovanju zapravo jednako tako promoviraju laž i stoje uz te politike. Budući da je to tako, budući dakle da živimo u vremenu u kojem se ponovno laž rasplamsala, da živimo u vremenu kulture zaborava, gdje se hoće zaboraviti činjenice, istina što se dogodilo, u vremenu prekrajanja istine, važno je da su ovi stenogrami ponovno objavljeni. Ja sam, sinoć kad sam došao tu, pa u razgovoru s Amero, zapravo mu kazao da se može gotovo uzaludnim i nepotrebnim činiti ponovno objavljivanje stenograma, možda iz razloga što je to prethodno već sve objavljeno i što su urednici tadašnji Ferala, Viktor Ivančić i Dana, Senad Pećanin i njihovi kolege o tome to i objavljivali, o tome napisali mnoštvo sjajnih tekstova, analitični, kritični. Možda je uzaludno i nepotrebno što ima još nešto paradoksalno, što se više istine o ratu, o akterima rata iznosi na vidjelo, to više ti akteri su čašćeni i slavljeni. To je pogotovo slučaj u hrvatskom narodu, slučaj sa predsjednikom Franjom Tuđmanom, što više dakle na jednoj strani imate činjenica koje govore dakle o njegovoj pogubnoj politici, pogotovo za bosansko-hercegovačke Hrvate, to kad ti isti ljudi koji su
upravo na svojoj vlastitoj koži osjetili posljedice te politike, oni ga više slave. To se onim ljudima koji su sudjelovali zajedno sa Tuđmanom u toj politici, čak im se i pjesmom zahvaljuje, organiziraju se koncerti kako bi se slavilo zastrašujuće jedno doba i one sve posljedice koje to imalo. Zato ću ja večeras u ovome drugome dijelu svoga govora baš govoriti o tome da ovi stenogrami pokazuju jednu užasnu, zastrašujuću, autodestruktivnu, samoubilačku politiku predstavnika bosansko-hercegovačkih Hrvata. Nevjerojatno je na koji način su se ti ljudi tada, s kojom pokloničko-obožavateljskom pozicijom odnosili prema predsjedniku Frani Tuđmani, kako su naprosto izvršavali sve ono što je on od njih tražio da bi ostvario te svoje namjere i političke aspiracije i kako kod tih ljudi je prisutna ne samo dakle pitanje neke političke odgovornosti ili etičnosti, nego nevjerojatna jedna bešćutnost kada razgovaraju o ljudima, o gradovima, o njihovom humanom preseljenju, o tome da treba nekoga ukloniti, da treba naprosto cijele krajeve napustiti samo da bi se ostvarila ideja jednog samouvjerenog, bahatog, pomalo luđački raspoloženog čovjeka koji naprosto ne odustaje nikako od toga da ostvari ono što je zamislio. Da bi se razumjelo to vrijeme i takav odnos političkih predstavnika bosansko-hercegovačkih Hrvata, moramo se zapravo vratiti 100 godina unatrag. Franjo Tuđman je praktično došao na gotovo i mogao je na taj način manipulirati s njima. Početkom 20. stoljeća događa se bosansko-hercegovačkim Hrvatima nešto čega oni tada pogotovo nisu bili svjesni, ali ni do dana današnjega se zapravo taj problem i to što se dogodilo nije na pravi način obrađeno. Negdje na prijelazu stoljeća iz 19. u 20. nažalost među bosansko-hercegovačkim Hrvatima, zapravo tadašnjim katolicima, umiru ideje prije svega Franjevaca Bosne Srebrene, one ideje koje su se dakle odnosile na zemlju Bosnu, koje su u kulturnom i duhovnom smislu zahvaćale šire i među njima dakle postoji dominantno ta hrvatska opcija koja dolazi iz Hrvatske. Usporedno sa dolaskom dijecezanskog dijela crkve u Bosnu i Hercegovinu, ona će praktično posve zaživjeti. Od tada pa nadalje, i to najviše zahvaljujući predstavnicima katoličke crkve, puno više nego političkim predstavnicima, zapravo bosansko-hercegovačke Hrvate se stalno odvodi i odlači od njihove vlastite zemlje, stalno ih se veže u Zagreb, uz crkvu Hrvata. To čine prije svega svećenici, nacionalno ostrašćeni preko oltara, to se čini preko katoličkog tiska koji dolazi iz Hrvatske i u 80. godine bosansko-hercegovački Hrvati ulaze posve nesvjesni svoje vlastite povijesti, svoje kulture, zapravo spremni da se svega toga odreknu, da sve to žrtvuju za ambicije, interese i apetite Franje Tuđmana i tog velikoga sna o samostalnoj hrvatskoj državi. Treba kazati i ovo, da tih godina uz rijetke iznimke svi su masovno podržali HDZ i unutar katoličke crkve u Bosni i Hercegovini. To je bilo nevjerojatno. Kada se danas iščitavaju ti tekstovi i tadašnji, dakle, o tadašnjim skupovima HDZ-a po gradovima u Bosni i Hercegovini, zastrašujuće je odsutnost bilo kakve kritičnosti prema politici HDZ-a i Franje Tuđmana i naprosto zato o tome večeras i govorim, mislim da danas, barem danas kada se svode ti računi, trebalo kazati da je velikim dijelom za ovakvu politiku i za ovakav odnos politički predstavnika prema narodu jako odgovorna i katolička crkva, odnosno njezine predstavnice.
I Tuđman je praktično 90. godina mogao onda s tim ljudima to raditi, jer su oni bili već velikim dijelom i duhovni i politički beskućnici. I moglo je se sa tim ljudima manipulirati, moglo se cijele regije žrtvovati i naravno s regijama i sa teritorijem, što je najstrašnije, i ljude i njihove sudbine. I sada, kada u današnjem trenutku govorimo o masovnom iseljavanju bosanskih, ali i hercegovačkih Hrvata, ja se bojim zapravo da je to završni čin njihove tragedije koja traje cijelo jedno stoljeće, koja je započela početkom 20. stoljeća, a sada završava na također dramatičan način tisuće i tisuće ljudi koji odlaze iz ove zemlje, a velikim dijelom je to, dakle, to su posljedice ove politike o kojoj govore stenograme. Završit ću sa riječima Terija Eglintona. Da, moguće je da i sada kada govorimo o stenograma mnogim ljudima, većini tih ljudi koji se u najosobnijem smislu tiču ti stenogrami njihovih života, njihovih najbližih, to ništa neće značiti da će opet nad istinom dominirati i pobijediti laž, jer, kaže on, na jednom mjestu zlim ljudima, dakle ljudima, zle ljude koji osmišljavaju, kreiraju i čine zlo, teško je odvratiti od njihovog destruktivnog ponašanja i djelovanja, jer iza onoga što čine ne stoji nikakva racionalnost. Cijela, dakle, suvremena politika bosansko-hercegovačkih Hrvata i sadašnja je lišena racionalnosti, naravno onda također i odgovornosti i etičnosti, ali unatoč tome ili možda baš zato što je to tako, važno je da su ovi stenogrami objavljeni i važno je da oni stoje kao jedno svjedočanstvo užasnoga političkoga vođenja tih ljudi i kao svjedočanstvo tragedije jednog cijeloga naroda koji su zapravo postali duhovni beskućnici, apatridi, nesvjesni ponekad i onoga što im se dogodilo, a pogotovo nesvjesni u nemogućnosti da pronađu svoj pravi politički put. Hvala vam. Hvala, dragi Bojiću. Ova i ovakva knjiga, naravno, ne abolira bošnjačke političare od njihovih grešaka, činjenja i nečinjenja, od njihovih političkih posrtaja i gluposti, na kraju krajeva i od zločina koje su znali i odobriti i prikrivati, ali svejedno, ova knjiga je nezamjenjiv doprinos istini, da se istina ne zaboravi na putu do pravde ili barem u borbi protiv laži o kojoj je govorio Drago. A oni su pisali istinu kada je sve oko nas bila laž. Sjećam se dobro Splita iz one najgore 93. godine, za mnoge Mostarce i za mnoge Hercegovce najgore. Mnogi Splićani uvjeravali su me da sam sve samo sanjao i da se sve to zaista meni ne događa. Tada sam prvi put čuo onu rečenicu: to je nemoguće jer naši ne kolju. Ja sam vrlo dobro znao da svi naši kolju, a u Feral Tribunu govorili su i pisali istinu usprkos dežurnoj i nametnutoj istini. Preko Splita se te godine bježalo dalje, daleko po cijelom svijetu, a u prtljagu mnogih izbjeglica, uz teško stečene dokumente koje smo vadili na adresi Put Bačvica 10, gdje je bio i Feral, na onim konzularnim danima kada su sarajevski polukriminalci bili konzularni personal toga konzularnog predstavništva. Uz dokumente tu su bile i naše zadnje pare i fotografije, ako smo ih uspjeli spasiti. A često je u tom prtljagu bio i posljednji broj Ferala, da nas podsjeti
i ohrabri da nismo sve izgubili i da u našem prtljagu ima još mjesta i za dobre ljude koji nisu poklekli pred silom. Viktor Ivančić. Hvala vam puno, dobro večer. Ja moram reći da ovu knjigu doživljavam kao još jedan od spomenika našoj uzaludnosti. I iznimno mi je drago što nakon tih slavnih podviga nekadašnjih dana i nekadašnjih ferala se javio neko da tu tradiciju uzaludnosti nastavi. Kad kažem uzaludnosti, mislim zapravo na svjedočenje istine, o čemu je drago govorio. Istina, kao što znate, nije u Hrvatskoj na naročitoj cijeni. I možda je jedna od najvećih istina o Hrvatskoj da Hrvatska za istinu ne haje. A ne haje zato što je istina uglavnom šteti. Utoliko ova knjiga koja snagom dokumenata svjedoči o istini može biti uzaludna, ali ne znači da je nepotrebna. Općenito govoreći, možda je najveća politička tragedija koja se Hrvatskoj dogodila jest zapravo obesmišljavanje kategorija istine i laži. Ne samo organizirano laganje, nego obesmišljavanje kategorija istine i laži. I što bi onda bila istina o hrvatskoj agresiji na Bosnu i Hercegovinu? Istina koju mi imamo je oficijelna, ona je na snazi, zove se Deklaracija o Domovinskom ratu, usvojena je u parlamentu gotovo jednoglasno sa jednim glasom protiv, koja veli da Hrvatska nije vodila agresorske ratove, pa niti agresorski rat u Bosni. Kad sam prije nekih 15 godina ja pokušao tu hrvatsku ratnu priču uklopiti u kategorijalni aparat te deklaracije, dakle kad sam pokušao se uklopiti u njen žar, onda je to zvučalo ovako, ovo je samo citat. Hrvatska se ponosno i legitimno branila od agresivnih vojnih poteza Bošnjaka koje su ovi poduzimali na teritoriju vlastite zemlje. Sad je tu naročito zapravo interesantna ta uloga hrvatskog parlamenta, jer kao što znate, stav da Hrvatska nije počinila agresiju na Bosnu i Hercegovinu, uglavnom se branio time da ni jedno političko tijelo nikada nije donijelo ni jednu službenu odluku koja bi označila početak, odnosno odluku o toj agresiji. Zaista nije. Međutim, imamo jednu pomalo perverznu tu činjenicu da, znači, Sabor nikad nije donio odluku o vojnoj intervenciji u Bosni i Hercegovini, ali jest donio ukaz o tome da te vojne agresije nije bilo. I kad bi bilo koji kriminolog, amater, o tome donosio sud, rekao bi da je to onako ponašanje sitnog lopova za kojeg je očigledno da laže. I jednako je bilo sa svim drugim institucijama, isto tako poglavito sa institucijom predsjednika Republike Hrvatske, Franje Tuđmana, on također nikad nije donio javno obznanjenu konkretnu odluku o tome da se povede agresija na Bosnu i Hercegovinu. Međutim, kada pročitamo ove stenograme, kad pročitamo tu dramsku građu, a to su stenogrami sa zatvorenih sastanaka državnog vrha, jedino što se može zaključiti je da predsjednik Republike Hrvatske sve vrijeme obavljao svoj posao tako da samo sebi radi iza leđa. Dakle, to je bila ta taktika. Ono što je iskreno rečeno, mene više ne zanimaju toliko, mislim, Tuđmanove političke histerije. Ono što mene danas mnogo interesantnije od te dvostruke linije zapovijedanja koja je dovela do agresija, do ratnih zločina, je ta dvostruka linija propovijedanja koja danas zapravo sve do danas funkcionira na reprodukciji te takozvane
istine o Domovinskom ratu. Dakle, za razliku od konkretnih zločina i od konkretnih počinitelja i donosilaca političke odluke, kod ove dvostruke linije propovijedanja mi više ne možemo govoriti, ja mislim, o individualizaciji krivnje ili odgovornosti. To je kolektivna poza postala. To je, naime, svi znaju da je deklaracija o Domovinskom ratu najobičnija lakrdija. To znaju svi i to znaju oni koji su ih je usvojili jednoglasno, čak i oni koji su je predložili, jer morate znati da je deklaracija o Domovinskom ratu inicirana od strane Račanove vlade. I ono što meni je naročito intrigantno jeste to, to uživanje te laži i vjerovanje, ponašanja kao da je ona istina, i na taj način je u Hrvatskoj uspostavljeno to cinično društvo, društvo u kojemu su potpuno obesmišljene kategorije istine i laži. Znači, organizirano laganje tu se smatra ne samo nekom ideološkom obavezom, nego jedinim zapravo načinom da se, da se gradi zajedništvo. Na taj način se cinično društvo odnosi, recimo, prema ratnim zločinima. To je otprilike onako ponašanje, hrvatsko društvo neće osuditi svoje ratne zločince čak ni kad su oni sudski osuđeni. Dakle, cinično društvo se postavlja na način neka institucija rade svoj posao, zbog toga jer je to neka naša međunarodna obligacija i tako dalje, ali mi svi znamo da je to ništa. Mi svi na te presude ne dajemo ni pet para. Odnosno, ako presuda bude osuđujuća, mi ćemo vikati da sud ne valja, da je usmjeren protiv Hrvata, ili ako bude oslobađajuća, pravit ćemo euforije oko toga. I zbog toga ja mislim da je jedna davna izjava jedne novinarke Večernje lista data na samom početku 90-ih godina zapravo rekla najdublju istinu o hrvatskoj državnosti koja važi sve do danas. Ona je rekla, ako treba lagati za Hrvatsku, ja sam na to spremna. I to je ona rekla kao profesionalac koji se bavi tim poslom, gdje mu je obaveza i profesionalna i moralna da svjedoči istinu. Sad, deklaracija o Domovinskom ratu je takva jedna vrsta ideološkog gromobrana. Ključna je tu uloga zapravo ta kult države. Hrvatska država, politika ne smije biti kriva za agresiju, čak ni u slučaju da njezin predsjednik, ministar obrane, šef generalštaba i tako dalje, što se vidi iz ovih dokumenata, iz ovih stenograma, otvoreno dogovaraju slanje vojske u Bosnu i razne opačine koje se tamo poduzeti. Znači, utoliko ja mislim da to je problem društva, jer se dijalozi iz ovih dokumenata se čitaju kao neka vrsta hiperrealističke fikcije koja nas zapravo ne obavezuje. Pa ni činjenice da glavni akteri su najviši državni dužnosnici neće utjecati na naš stav onda da hrvatska politika državna mora biti intaktna, djevičanski čista, ona mora kroz sve historijske traume prolaziti čista obraza. Cinično društvo, znači, djeluje kroz kolektivnu pozu, odnosno kroz kolektivnu glumu. I odatle ta potreba da se nakon te dvostruke linije zapovijedanja koja zločin izvršava, primjeni ta dvostruka linija propovijedanja koja zločin tobože abolira. To mene, priznaje, neodoljivo podsjeća na onaj jezik sa dvostrukim diskursom koji je u gadnim vremenima služio kao moralno olakšanje kod činjenja zlodjela. Vi znate, na primjer, da su nacisti, nisu oni genocid nad Židovima nazivali tako, nego su to nazivali frazom konačno rješenje, imali su i niz drugih fraza za to. Bilo im je mnogo lakše govoriti da je to konačno rješenje nego da je to zvjersko ubijanje Židova u plinskim komorama i konclogorima.
latinoameričke diktature su imale čitav debeli riječnik riječi koje su označavale fizičke torture i mučenja. Znalo se tamo šta znači helikopter, šta znači tala, šta znači podmornica i tako dalje. Kad se u Hrvatskoj govori o suđenju Glavašu, govori se da se Glavašu suđi zbog slučaja selotejp. Mediji u pravilu ne pišu o tome da se mu se sudi zbog, mislim, ubijanja Srba kod Drave, gdje su im usta bila zapušena sa ljepljivom vrpcom i bio im ispaljen pometak u čelo. Nego se piše o slučaju selotejp, zato što to više asocira na neku krađu uredskog materijala. A usput lakše razumijemo zbog čega Glavaš još nije u zatvoru, nego kao da je zaista, mislim, gard je kao da je on zaista uredski materijal ukrao. E zato deklaracija o Domovinskom ratu je takav vid dokumenta, samo što se tu ne radi tek o jeziku sa dvostrukim diskursom, već se radi o dvostrukoj liniji propovjedanja, dakle, o čitavoj ukupnoj naraciji. Dakle, smisao deklaracije o Domovinskom ratu nije u tome što je njezin sadržaj lažan, nego u tome što je, budući da svi znaju da je lažan, njome je izdan naputak da je laž obavezna. I to je taj problem koji sebi to društvo napravilo. Dakle, na toj laži se gradi zajedništvo. To što je u odnosima Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine predsjednik Tuđman uspio upropastiti, njegov nasljednik, predsjednik Stipe Mesić, pokušao je zakrpiti i svaki problem i nepovjerenje prevladati. Jednim dijelom je u tome i uspio. Kada je Tuđman došao prvi put u razrušeni Mostar, na njegovu istočnu stranu, narod ga je dočekao zvižducima i povicima negodovanja. Možda su neki od vas tada vikali ua. Svi režimski mediji u Hrvatskoj su se čudom čudili zašto je tomu tako. Mostarci su već tada znali koju im je sudbinu Tuđman bio namijenio, bar da su znali, bez da su znali za sve ove stenograme. Znali su da je u njegovim velikodržavnim projektima njihova sudbina bila zapečaćena i da su opstali u inat njemu i njegovim generalima i vitezovima. Zato su mu zviždali. A Stjepan Stipe Mesić u Bosni i Hercegovini uvijek je nailazio na drugačiji prijem, barem od onih kojima je ova zemlja u srcu. Uvijek je zasluživao aplauz. Stipe Mesić. Drago mi je da sam danas ovdje s vama, ja mislim da me čujete, a došao sam ovdje za ovu govornicu i da me vidite. Jer ovi su svi viši od mene, znate. Znate, kad se govori o temama, jer tu ima više tema, u kojima govori ova knjiga, ovi stenogrami, trebalo bi daleko više vremena, jer je tu obrađena u stvari povijest jednog vremena. Jer danas se često puta govori da se revidira povijest. A mislim da je to pogrešan termin, da je to pogrešna konstatacija. Radi se u stvari o laži, o pokušaju da se laž prikaže kao istina. I to je ono što je danas aktualno, posebno u Hrvatskoj. Vidite o čemu se danas
u Hrvatskoj raspravlja. Ne o tome kako povećati broj radnih mjesta, ne kako zaustaviti odlazak mladih iz Hrvatske, ne kako osigurati jedan pristojan život hrvatskim građanima. Govori se kako ukloniti oznaku Trga maršala Tita. I onda se svašta trabunja, nema tu nikakve istine. Dakle, govori se svašta. Tito nije bio bezgrešan. To je činjenica. Ali je stao na čelo antifašističke borbe i izveo zemlju iz Drugog svjetskog rata na strani pobjednika. I to je činjenica. Druga je činjenica da je izveo zemlju ne kao unitarnu državu, unitarnu kraljevinu Jugoslaviju na čelu sa kućom Karađorđevića. On je izveo zemlju Jugoslaviju kao federaciju u koje su bile kao konstitutivni elementi 6 republika i 2 pokrajine. Koji je status bio i kako je to, to je sada drugo pitanje kako se i cijeli taj proces razvijao da bi došao do toga da se ide u ostvarenje osamostaljenja konstitutivnih elemenata. Dakle, za vrijeme Tita bile su 3 glavna integrativna faktora koji su Jugoslaviju držali na okupu. Jedno je bio Tito sa svojom karizmom, druga je bila partija kao jedina i treća je bila armija koja je slušala Tita i partiju. Tito je otišao sa životne i političke scene, partija se raspala na 14. kongresu, najviše zaslugom Slobodana Miloševića, a armija je tražila sponzora. Armija koja je bila vrlo moćna, ali jedan inertni, skupi sustav, koji je tražio sponzora. Prepoznali su ga, vrh armije ga je prepoznao u Slobodanu Miloševiću. Kada ja dolazim na mjesto člana predsjedništva Jugoslavije, ni jedna institucija na vrhu Jugoslavije nije funkcionirala. Dakle, sve je bilo u blokadi. Računajući i predsjedništvo, i vladu, i privrednu komoru, i ustavni sud, i sve savezne institucije. I ja sam dolaskom u Beograd rekao, bit ću zadnji predsjednik Jugoslavije u ovom modelu. Dakle, trebalo je naći novi politički dogovor. Jer ako se onakva federacija bez Tita ne može održati, izlaz je u novom političkom dogovoru. Moj prijedlog je bio da se ide na jednu oročenu konfederaciju, da konstitutivni elementi proglase svoju samostalnost i istim danom da se potpiše konfederalni sporazum na 3 do 5 godina, pa da vidimo koji će poslovi biti na nivou konfederacije i što je najvažnije, koji će biti izvori prihoda te konfederacije. A onda nakon 3 ili 5 godina vidimo, ako stvari idu poželjno, možemo produžiti konfederalan sporazum, ali bez rata, dakle bez žrtava. Ako ne idu, jedino je onda pitanje razlaza, ali onda imamo konfederalan sporazum koji bi bio zato osnova. Međutim, stvari se nisu tako kretale. Mi smo imali sjednice predsjedništva po raznim mjestima, ali to je bilo gubljenje vremena. Jednostavno čekalo se samo da se upali šibica i da se ide u obračune. A vi znate ono što je rekao naš književnik Miroslav Krleža, kaže kad se na Balkanu raspravlja za stolom
o jezičnim pitanjima, pod stolom se bruse noževi. I to se kod nas i stvarno i događalo. Dakle, pričale su se priče o tome kako želimo riješiti probleme u kom se Jugoslavija našla, a političke elite su se vladale tako kako što prije da se upali šibica. Ja sam sasvim slučajno došao u dodir sa jednim mojim prijateljem, doktorom Božom Dimnikom, jedan liječnik iz Ljubljane, koji je imao dosta utjecaja, odnosno utjecajnih prijatelja u Europi prije svega. Znao je kardinala Sodana, ali je znao i jako dobro Genschera. I pričao mi je koje teme su bile u razgovoru s Genscherom. Pa ja sam rekao, čovječe, pa daj me, to je, dakle, 91. daj me upoznaj sa Genscherom, da mu ja objasnim o čemu se radi, da mu kažem moje mišljenje. Genscher je pristao, dogovorili smo, dakle, ja sam još predsjednik predsjedništva Jugoslavije, dogovorili smo da me inkognito prebaci u Bonn, jer je Bonn tada bio glavni grad Njemačke, a jedini ko je znao o tome mome putu nešto, to je bio Janez Drnovšek, koji mi je omogućio da pređemo granice i da odem u Bonn. I ja sam rekao najkraće Genscheru. On je inače zagovarao opstanak Jugoslavije koji je bio neodrživ. Neodrživ jer jednostavno nema više elemenata koji bi održali tu cijelu konstrukciju. I ja mu kažem, slušajte, jedini izlaz je da se priznaju konstitutivni elementi republike. Da se prizna, ali i da se pomogne da ne dođe do eksplozije. Dakle, to je moj prijedlog. Ako se to ne učini, doći će do rata. U Sloveniji će biti vrlo kratak, jer Milošević nema interesa za Sloveniju, jer nema autohtonog srpskog stanovništva. To će biti kratko. U Hrvatskoj će biti krvav, jer će Milošević željeti i dio hrvatskog teritorija. I treće, rat brutalan bit će u Bosni i Hercegovini, jer Milošević želi najveći dio Bosne i Hercegovine. I na kraju, ja kažem četvrto, na kraju će se i Srbija kupati u krvi. A to sve možemo spriječiti ako se svijet potrudi da do eksplozije ne dođe. Nakon toga, on je i mome prijatelju Boži Dimniku rekao, najprije sam mislio da me ovaj čovjek blefira, a sada mislim da on ima pravo. Tako da i on pristao da da svoj doprinos. Ja sam mu rekao, poslije njega idem kardinalu Sodanu. Sodanu, on je bio tajnik Svete Stolice, dakle, čovjek koji me jako puno je impresionirao, to je čovjek koji može biti predsjednik Amerike, Rusije, on može biti direktor General Motorsa. Nema institucije u kojoj on sa svojim znanjem i sa svojim refleksima ne bi mogao imati jednu pozitivnu ulogu. Ali ne znam kako da krenemo sa priznanjem. On je rekao ovako, što vi mislite? Pa ja kažem, mislim Mađarska, Njemačka i druge zemlje, pa će to onda ići u jednoj seriji priznanja i stvari će se dobro završiti. Kaže, nemojte ići s onim zemljama koje su surađivale u Drugom svjetskom ratu na strani gubitnika. Idite najbolje
sa onima koji su bili neutralni. Ja kažem, ali ne znam nikoga. Ja dogovaram sa Islandom, koji je bio neutralan, i on će ići prvi. Onda će Sveta Stolica i onda će ići i druge države i to će onda krenuti svojim tokom. Nakon toga sam otišao kardinalu Sodanu i on je isto dao podršku. Vratio sam se u Zagreb i rekao sam predsjedniku Tuđmanu na koji način bi trebalo ići sa priznanjem. I tako je to otprilike išlo. Međutim, ovdje smo na jednoj drugoj temi, a to je pitanje Bosne i Hercegovine. Dakle, kada dolazi do priznanja Slovenije, i odnosno do pripreme referenduma u Hrvatskoj i Sloveniji, u Bosni počinje jedan proces, retrogradni proces, koji, kao što znate, rezultate dokle je došlo. Do mene je došao jedna vijest da izvjesni Vice Vukojević i još neki vode kampanju u Bosni i Hercegovini da Hrvati ne izađu na referendum. Mene je to zaprepastilo, zvao sam predsjednika Tuđmana i rekao sam mu, slušaj, imaš li ti, nisam znao da on iza toga stoji, imaš li ti informaciju da se u Bosni i Hercegovini provodi jedna kampanja pred referendum, da Hrvati ne izađu na referendum? On mi je rekao, ako ne izlaze Srbi, ne moraju ni Hrvati. Pa rekao sam mu, slušaj, ja sam slučajno i pravnik, i ja ti mogu reći, a šta će biti rezultat? Rezultat će biti da referendum neće uspjeti, i Bosna i Hercegovina ostaje u Jugoslaviji zarobljenik Miloševićevog režima, a to znači nastavak rata. Pa čekaj, meni su to objasnili sasvim drukčije. Zovi ti te svoje pravnike i reci im ovo što sam ti ja rekao. Ako ne uspije referendum, Bosna i Hercegovina ostaje u Jugoslaviji. Onda je on zvao ove svoje pravnike i rekao, odmah svi u kampanju u Bosnu i Hercegovinu, među Hrvate Bosne i Hercegovine, dakle među HDZ Bosne i Hercegovine, i nekoliko dana pred referendum i Hrvati odlučuju, dakle uz pomoć odlučuju da bi bilo najbolje da izađu na referendum, i tako se na kraju i završio i taj važan posao da se osamostali Bosna i Hercegovina. Ali to ne znači da je time bilo sve riješeno. U predsjedništvu Jugoslavije, odnosno u zgradu predsjedništva Jugoslavije, dolazile su grupe pobunjenih Srba iz Knina, na čelu sa onim poznatim Zubarom Babićem, za kojeg sam ja dobio informaciju da razgovara sa Borom Jovićem, koji predstavlja Srbiju. I rekao sam, Bori, slušaj, Boro, ja predstavljam Hrvatsku, ja predstavljam građane Hrvatske u predsjedništvu i ja želim razgovarati sa onima koji dođu. Jer kod nas je situacija takva da je jedan dio Srba, dakle pobunjenih Srba, misli da može ostvariti Miloševićeve ciljeve. Cilj Miloševića je bio stvoriti veliku Srbiju, etnički čistu. I sve je poduzimao u tom smjeru. Zato je svi oni zločinci koji su se na kraju i našli u Bosni i Hercegovini, slavljeni su kao junaci i heroji. Dolazi Babić sa nekim Zelenbabom i ne znam kako su se sve zvali. I ja njima kažem, slušajte, ovi u Beogradu vas varaju, od velike Srbije nema ništa, vi idete u izgubljenu bitku. U sukobu 10% i 90% sve ćete izgubiti. Babić kaže, ja ću imati državu prije ili kasnije.
Ja kada slušaj ti, Babiću, ne da nećeš imati državu, nećeš imati ordinaciju. Sve će te izgubiti. I zato idemo za stol, idemo sjesti za stol. Ovo sve govorim zbog toga, jer sam Bori Joviću predložio kako bi bilo da izbijemo argumente onima koji su uzeli puške u ruke, a to su pobunjeni Srbi u Kninu i okolici, da ostave oružje i da sjednemo za stol. A možda je izlaz da Franjo Tuđman i ja i Slobodan Milošević i Bora Jović koji je predstavljao Srbiju, da sjednemo za stol, da identificiramo probleme koje jesu, a njih je bilo puno, i da kažemo da se mirno razrješavaju problem po problem. Ovaj se složio, zvao je Miloševića i Milošević se složio, ja sam odmah uzeo avion, otišao u Zagreb i kažem, slušaj, ova dvojica žele da sjednemo za stol, jesi li ti za to? Kaže on, jesam, a ja ću ti reći kada. Kada ćemo sjesti? Jasno, to je njemu bio znak da može komunicirati sa Miloševićem. I odkomunicirao je, dakle, našao se u Karađorđevu sam sa Miloševićem, vratio se iz Karađorđeva, mi smo ga čekali u Visokoj ulici, ovi koji više poznaju Zagreb, znaju gdje je to, cijeli taj politički vrh Hrvatske, a ja sam došao iz Beograda. I Tuđman dolazi, on nije znao glumiti, znate, on je bio crven u licu, ozaren, velika pobjeda, i kaže Hrvoju Šareniću, svome šefu kabineta, daj mape na stol i evo šta nudi Milošević. Milošević nudi banovinske granice. I evo što je još Milošević rekao, ja ću vam reći točno riječi. Kaže, rekao je Franja, ti uzmi Cazin, Kladušu i Bihać, to meni ne treba, to je takozvana turska Hrvatska. I Tuđman je rekao, još ima jedan razgovor sa Miloševićem, a taj razgovor je kasnije obavljen i nismo dobili informaciju šta je tamo dogovoreno. Održano je to u još jednom Titovom lovištu u Tikvešu, ali nakon toga indirektno otprilike možemo znati o čemu se radi, jer dolaze specijalisti za komunikaciju iz Beograda, formira Milošević i Tuđman, formiraju komisiju za razgraničenje u dva dijela. Jedan je u Srbiji, kojeg vodi Smilja Avramov, ona je akademkinja, i Zvonko Lerotić, sveučilišni profesor u Zagrebu. Dakle, od dva dijela komisije za razgraničenje. Pošto sam bio dobar i prijatelj sa Duškom Bilandžićem, koji je također bio imenovan u tu komisiju, rekao sam mu, Duško, pa dobro, jesi ti normalan? Jel ti znaš da je to podjela Bosne i Hercegovine? Kakvo razgraničenje? Tek se onda on sabrao, dao je otkaz i onda su se počeli osipati ti članovi, dokle su došli sa razgraničenjem, to ja ne znam, ali znam kako je počelo. Dolazim nakon izbora za predsjednika poslije Tuđmana, dolazim u kabinet na Pantovčaku i da gledam što od instrumenata tamo imam. To su telefoni, to su razni pomoćni uređaji, ali jedan telefon je sasvim odvojen. Zovem tajnicu Tonku i drugu tajnicu Andreju, pitam šta je ovo, ovaj telefon, šta je to? Kaže, to je telefon samo između Tuđmana i Miloševića. I samo je Tuđman imao tu šifru kako se može s njim uspostaviti.
Ali u to vrijeme je bio još Milošević na čelu Srbije. I ja sam mislio kad sam izabran, idem čovjeka nazvati da mu kažem da su se neke stvari promijenile i da sada imamo sasvim drugu situaciju u Hrvatskoj. Međutim, one nisu znale šifru i ja sam zvao Ministarstvo unutrašnjih poslova da odnesu taj telefon i odnijeli su ga. Dakle, u vrijeme dok se vodi rat na život i smrt, njih dva razgovaraju iz dana u dan. Sve to bi bilo, da tako kažemo, jedna zgodna priča, da iza te priče nije ostalo more krvi, razorene obitelji, razorena gospodarstva, ali što je najvažnije, stotine ubijenih ljudi. Nažalost, to je rezultat te politike. Protiv te politike sam se pobunio i na kraju završio izvan HDZ-a. To je bilo jedno burno vrijeme kad nije lako bilo niti izvući živu glavu. Ali na kraju, evo ga, dobro je, što se mene tiče, to je relativno dobro završilo, nije dobro za Feral, koji je, ja mogu reći, jedini procijenio što se na prostoru bivše Jugoslavije događa, što se može očekivati od toga što se tada događa. I sada isti ti ljudi ili većina tih ljudi koji je pisala za Feral, zato mi je drago da je ova knjiga izašla, ovi transkripti. Ono što ja znam, to ćete saznati svi vi koji to budete čitali. Sad imamo jedne druge novine za koje mnogi i ne znaju, ali imaju jedan širi i veliki pritisak na njih, to su novosti, gdje piše jedan respektabilan broj sjajnih novinara koji pišu istinu. I zato, pošto su i prije pisali istinu, pišu je i sada, i kada želim znati stvarno što se događa, kada želim znati istinu, onda čitam novosti. Nekada sam čitao Feral. Još se jednom zahvaljujem svima njima i zahvaljujem se vama koji ste došli ovdje, jer to što je danas na sceni u Hrvatskoj, manje više na sceni je i u drugim dijelovima bivše Jugoslavije. Pokušava se promijeniti povijest. To nikome do sada nije uspjelo. Samo je pitanje koliko će se čekati. Jer ako je glavni problem skinuti ulicu, ne znam, sad skidaju ulicu maršala Tita u Karlovcu, trg maršala Tita u Zagrebu. Sve se to može riješiti. Ali kako skinuti desetke i desetke država koje imaju trgove, ulice po maršalu Titu? Dakle, još jednom kažem, Tito nije bio svetac, to je apsolutno sigurno, ali kad stavljamo na vagu ono što je dobro ili što je loše, onda prevladava ono što je kao političar napravio dobro. A dobro se netko sjetio, možda ste i pročitali, kaže čovjek, pa ako skidamo oznaku trga maršala Tita, pa daj onda se odreknimo i Dalmacije, i Otoka, i Istre, i Međimurja, to sve što je Tito donio, odreknite se toga. I lijepo dajte trg, neka se zove doktora Ante Pavelića. Hvala. Hvala predsjedniku Stipi Mesiću, koji će uskoro za 14 dana, 14. jula, ponovno biti u Mostaru, da bi primio najveće priznanje Centra za mir i multietničku saradnju, a pozivam i vas sve da te večeri budete na Starom mostu u Mostaru. Hvala vam svima na ovoj divnoj večeri.
i njihovih pomagača. Legionara i fašista i Karmela.